Napustio nas je Namik Tarabić. Premijera spota Reci mi izvodi Elixir. Lana Škrgatić potpisala ekskluzivni izvođački ugovor s Croatia Recordsom. Grupa Djako objavila novi singl Budi uz mene. Album i Luka ušli na top listu prodaje. Utrka za Cesaricu se nastavlja uz 5 novih mjesečnih prijedloga. Mija premijerno predstavlja novi spot, pomalo slučajno. Autor brojnih hitova i pjesama Namik Tarabić preminuo je 17. ožujka nakon duge bolesti u 71. godini u Sarajevu. Rođen 1.7.1950. godine u Kladnju, još 1968. godine došao je u Zagreb u kojem je živio i stvarao preko 35 godina, te ostvario zavidnu karijeru pišući hitove za najpopularnije izvođače bivše države i surađujući s poznatim hrvatskim skladateljima popularne glazbe, Đorđem Novkovićem, Đelom Jusićem, Zrinkom Tutićem i Raymondom Rujićem. Njegove hitove pjevali su Mišo Kovač, Tomislav Ivčić, Doris Dragović, Vlado Kalember, Nedžad Salković, Đo Maričić Maki, Dalibor Brun i mnogi drugi. Lana Škrgatić potpisala je ekskluzivni izvođački ugovor s Croatia Recordsom. Super je prošlo, jako sam uzbuđena, jako sam sretna. Evo, relativno brzo se sve odigralo, prvi singl je već vani i oduševljena sam cijelom ekipom ovdje, stvarno super dojmovi.
akademska glazbenica i multiinstrumentalistica, poznata je po angažmanima u Zabranjenom pušenju, Crvenoj jabuci i sastavu Cure, a objavom svog prvog ujedno kant-autorskog singla Naš svijet započela je solističku karijeru. Ljubav me inspirirala. U koroni, evo, meni je donijelo nešto dobro uz sve te negativne stvari što nam je svima donijelo. Meni je donijelo to da sam se zaljubila i Ivan Puž, jel, koji pomaže aranžirati isto tako i svira bubnjeve na svim pjesmama. Mi smo se skompali već prije, ali smo se eto, zaljubili i imali vremena napokon stati na loptu. I on i ja od svih svirki, koncerata i on me inspirira, iskreno. Našim svijetom najavljuje svoj prvi studijski album. Ljudi mogu očekivati svašta. S tog albuma bit će jako šareno, bit će raznih ovoga i žanrova i stilova i sve ovisi, svaka pjesma je na neki način zadala ovoga svoj stil. Ima tu i tuge i sreće i malo i raznih drugih žanrova. Pjesme s nadolazećeg albuma također su kant-autorske, uz poneku iznimku. Sve osim instrumentala kojeg potpisuje Dragijani i tekst na jednoj pjesmi koju potpisuju predivna ekipa iz Kanade, band Srčani udar koji sam upoznala na turneji sa pušenjem. Tako da ja sam napisala glazbu, oni tekst, a sve ostalo da. Novi singl očekuje nas uskoro, jednako kao i album Prvijenac. Grupa Djako predstavila je baladu Budi uz mene, umotanu u modernu pop produkciju Bojana Šalamona Šale i Tonija Ćosića. Glazbu i stihove pjesme potpisuje Boris Šili. Taj tekst i glazba je došao u nekom trenutku kada sam ja s svojom suprugom uplovio u bračnu luku ovoga, kao i svaki mladi bračni par, želiš neku svoju nekretninu, nešto za bolje sutra. Dogodilo se to da nas dvoje koji smo imali neki siguran posao, u jednom trenutku smo ostali zaista bez posla i tekst pjesme kaže: kada mora presuše, budi uz mene. Kao autor glazbe i stihova ovoga je puta i otpjevao pjesmu. Odlučili smo kao cijela ekipa da i ja otpijam tu pjesmu, pošto nas više vokala u bendu ima, tako da nekako je valjda meni najbolje i sjela jer sam tu emociju nosio zajedno sa tim tekstom. Pjesmu prati video spot u potpisu Marija Šuline iz produkcije Nova, a snimljen je u vukovarskom dvorcu Elc i vinariji Kutjevo. Puno ljudi je snimalo tamo i spotove, reklame i svašta, ali mi smo evo uspjeli nekako ući unutar vrata, unutar dvorca, iskoristiti one baš najljepše ovoga scene za ovaj spot. Novim singlom Djako nastavlja promovirati aktualni album Skladište broj 7, kojim su proslavili 30 godina karijere. Ovo tjedna HR Top 40 lista najprodavanijih domaćih albuma broji dva nova ulaza, a prvi od njih ostvario je Kameni, čiji se studijski prvijenac, nazvan album, odmah našao na visokom 7. mjestu. Nekako smatram da je ovo sve što sam trebao napraviti po pitanju albuma ove godine i izdanja ove godine. Volio bih završiti album Ive Ćurić, tako da u stvari do ljeta iziđemo i sa tim materijalom i fokusirati se nekako na jesen i na zimu pa vidjeti što to donosi, nadam se, boljim vremenima i da ćemo moći napokon imati koncerte i raditi tu neku produkciju svega ostaloga. Drugi novi ulaz na listu odnosi se na album Luka, Miroslava Tadića i Ivet Holzwart. Na albumu se nalazi 10 obrada tradicionalnih pjesama Istočne Europe, a najavljen je sklabom Happy 13. Utrka za Cesaricu, nagradu publike za hit godine, nastavlja se izborom za hit mjeseca veljače. 5 prijedloga za hit veljače su Ljubav nema kraj, Mijene Govetić i Edija, jedina u izvedbi grupe Pravila igre, Albinin, Tik Tok, Nema pravila, Kukusa, te Volim kako se smiješ, Nikoline, Tomljanović i Belfast Fooda. Svom favoritu glas možete ostaviti do petka 26. ožujka u ponoć i to putem društvenih mreža i službene stranice Cesarice. Otkako je počela više slušati svoj unutarnji glas, život je nekako počeo biti lakši. Svoje iskustva Mija je pretočila u pjesmu Pomalo slučajno, koja se našla na njezinu aktualnom albumu Sretan put. Zapravo je smiješno što u slučajnosti kao slučajnosti ja i ne vjerujem, ali opet nekako ljudskom oku to su te neke male slučajnosti, male nijanse na našem životnom putu i baš ono, ne treba uopće misliti, samo prepusti se i uživaj i eto. To je zapravo poanta pjesme. Pjesma Pomalo slučajno sada je dobila i slikovni prikaz. Spot potpisuje Boris Sekulić, osječki redatelj s kojim Mija surađuje još od Porinom nagrađenog video broja za pjesmu Život nije siv.
Boris nekako uvijek ima totalno lude ideje koje dok se nismo tako dobro poznavali, možda bi bio upitnik iznad glave i možda bi malo bilo kao ok, možda da ipak smislimo nešto sigurnije, ali sad kad mi je rekao želim da plesači plešu na opačke, ja sam samo rekla nemam pojma šta pričaš, ali ok. Intuicija je nije niti ovaj put prevarila, pa je baš kako je opisala u pjesmi bez previše analiza sve propustila Borisu i zagrebačkim ulicama, na kojima su snimili svoj jubilarni 10. zajednički spot. Posebno su izrađeni kostimi, posebno su izrađene glave za plesače koji zapravo cijeli spot navodno plešu, to jest hodaju na rukama, zapravo hodaju normalno. Onda su u nekim kadrovima snimani i na opačke, tako da sad kad me neko pita o čemu je spot, ja zapravo samo kažem, uopće vam ne mogu to objasniti, tako da pogledajte. Kad sam tebe upoznala, moram priznat, mislila sam da si malo neobičan lik. S izmišljenim pričama, al nakon 2-3 razgovora nestao je svaki upitnik. I možda stvari uvijek krenu čudnim tempom za sve nas, jer tako malo slušamo svoj unutarnji glas i bojimo se priznati si to. Noć je bila nikad kraća, plesali smo sami s vjetrom, dok na grane hvatao se mraz. I rekao si sad smo ovdje, sutra ko zna što nas čeka, svaki dan je novi putokaz. I možda stvari nekad krenu čudnim tempom za sve nas, jer tako malo slušamo svoj unutarnji glas. To manje razmišlja, sve je pomalo slučajno, gdje je čaru.